Owszem, owszem. Znaš da Milota kazat, Milota sve kaže kad ga pogledaš. Da, on neće imat posla najvjerojatnije. Kaži mi o njegovom porijeklu. Ma on najvjerojatnije mi je čača bio medenja, ali bacio se preko krave od bijela na meloze matimo. Bijela krava bila. Što kazati o njegovom ponašanju, kakvu ti perspektivu vidiš u njemu? A vidim isto bagra, neće nikom moći ostati rogama i neće moći ostati da ga ne iznosi. Starost, težina? 4,5 godine ima. Ima 9,5 metara. Pa tu je, ne treba teži za ove roge. Dovoljno mi. Za ovu građu, za ove rogove. Što je to što se tebi najviše dopada kod njega? Ma dopada njegovo ponašanje, njegov roz, njegovo sve. On je najjači bio u jat kada je bio, ima sad mlade Milota od njega. Dok je bio u jat, a ja mislim da će biti najjači i u okolini cijelom terenu. Jer znam gdje kako snag raspolaže, kakve roge ima. Jak rog, sigure, pukt ne može, sad ga slikaj. Jel on kod tebe otelje? Pa kod mene otelje, svaki je moj kod mene većinom otelje. Znači, od telenja pa na ovamo priroda mu je bila najveći prijatelj. Pa priroda, samo se rani jednu godinu dana. Vidio sam svaku vrstu rogova i znači morao sam tražiti odgovor na sve rogove i našao sam ovakvi stil, da se ne bojim nikoga sad. Jesu li rogovi baš onakvi kakve si ti želio? Pa ja sam i tako mislio da je tako i napravim da vidim šta mogu sa ovakvim rogovima protivnici. Mogu samo da jauču i bježe, da odu u cijelome stanju. Kaži mi još ovako, da li on kod tebe imao nekakvi borbi, da li si ga pratio? Ma imao je borbi sa Zekonjom u jatu, on je zajedno bilo, on se non stop boli. Ali uvijek jači bio on. A skoro sam ga pušten jednog bika ovdje probao. Izbio ga začas. Što se Bojanić je bik i onaj kuma Remije, on se sa njim malo napratila, ali Milota se nije napratio, nimalo sa njim. Odmah to riješi, još je mlađi godin dana od sviju tije bikova.
Kaži mi nešto o tome, kad si planirao da ga bacaš u vatru? Ništa do proljeća, do 1. maja. Od 1. maja pa nadalje ide svađa, gdje god bude bilo bost. Znači, neće igrati nikakvu ulogu, ni težina, ni starosna dob? Ništa, ta će nam jedi 5 godina i ne biramo ništa. 5. maja bit će nam 5 godina. Što kazati za bijelog bika? Bijeli bik dobar, samo što izjeta mršav je. Dobra roza od bijelanove vrste. On je brat od Milote. Od iste skrave. Bijeli i Milota. Šta se očekuje? Koja kategorija? Koja vaga? Pa bijeli bi znao mogu biti srednja neđe. A onaj Zećevac, od Zećavca, on je mlad. Mlađi od bijeloga godina, on će biti teška. On će biti velik. Znači, biti teškaš? Teškaš sigurno Zećevac.